Što se tiče ove teme, važno je razumjeti da su mnogi naši građani ušli u stanje nemogućnosti otplate dugova zbog događaja koji su u cijelosti izvan njihove kontrole i iako je sasvim jasno da je dugove nužno podmiriti, te da se svi moramo odgovorno ponašati, isto tako je činjenica da treba podržati i pomoći one građane koji su upali u dužničku situaciju kroz okolnosti koje su u cijelosti izvan njihove kontrole ili su ponekad bili financijski nepismeni da razumiju pune konzekvence svojeg zaduživanja. Jedna od eklatantnih primjera koji je najpoznatije, primjerice slučaj sa švicarskim frankom. Tako da dio rizika naplate potraživanja moraju preuzeti i kreditne institucije. Osim prijedloga izmjene Zakona o kreditnim institucijama, predložili smo i ovu odluku o osnivanju istražnog povjerenstva. Želim još jednom naglasiti, zato što su građanima u tom slučaju povrijeđeno i pravo na zaštitu osobnih podataka i pravo na osobno dostojanstvo i pravo na privatnost. Kada se dogode takve situacije, onda prvi koji trebaju reagirati su oni koji su odgovorna vlada. A kada to ne napravi vlada zato što nije odgovorna, onda to mora napraviti odgovorna opozicija koja ima ambiciju postati odgovorna vlada i zato su ove inicijative danas u proceduri u Hrvatskom saboru. Hvala.